Lijep pozdrav, evo nas u prvom zadatku s tekstom. Gledajte, tekst glasi ovako. To je zapravo 98. zadatak na strani 112, matematika 1, udžbenik školske knjige. Trkač je krenuo i trči brzinom 12 km na sat. Dva sata nakon njega s istog mjesta krene njegov trener s automobilom i vozi 60 km na sat. Nakon kolikog vremena će ga trener stići i koliki put je dotad trkač prešao? Ovo je zadatak iz fizike, kao što vidite. I kako može biti u matematici, može biti na ispitu iz fizike. Ovako. Znači, recimo da ovo početak i da je ovo mjesto gdje je trener stigao trkača. Dakle, trkač je krenuo tu i ide određenom brzinom. Dva sata kasnije krene trener puno većom brzinom i tu ga stigne. Što je njima jednako u ovom ovdje dijelu, ako promatramo one tri fizikalne veličine? Vrijeme u kojem su se gibali, te put koji su prešli ili brzina kojom su išli. Jednak put su prešli. Dakle, ja mogu reći ovako. Ako ću trkača označiti sve sa brojem 1, put koji je prošao trkač je jednak putu koji je prešao automobil. E sada vidimo ovako. Jedna jedina formula vam je ovdje bitna. Gibaju se jednoliko i trkač i automobil jer kažu da znamo kolika je brzina jednog i drugog. Dakle, ovo ovdje 12 km na sat, to je brzina trkača V1, a 60 km na sat je brzina V2 automobila. Dakle, cijelo ovo vrijeme trkač je išao brzinom 12 km na sat. Dakle, S je V puta T. To je jedina formula koju morate znati za riješiti ovaj zadatak. Dakle, put je umnožak brzine puta. Dakle, V1 puta T1 će biti. Što se tiče automobila, kako je njegovo vrijeme T2 u odnosu na T1? Koliko dugo se automobil kreta u odnosu na trkač? Trkač je krenuo 2 sata ranije. Znači, T2 vrijeme koliko se automobil kretao je 2 sata manje od T1. Dakle, ako upišemo ovako, svaki ima svoju brzinu i svoje vrijeme, sad ubacujemo. V1 je 12 km na sat. To je brzina trkača. I on se gibao vrijeme T1. Brzina automobila je 60 km na sat. Koliko se on dugo gibao? On se gibao 2 sata kraće od ovoga. Znači, stavit ću ovdje T1 minus 2H sat. T1 minus 2H. I mi smo dobili jednadžbu u kojoj jedina nepoznanica T1. Možemo li, gledajte, s lijeve strane imam jedan monom. S desne strane sve se množi jedan monom. Sve mogu podijeliti s kilometrima na sat. Pa se oni krate i odmah malo pojednostavite zadatak čim nemate puno teksta. Dakle, 12 T1 jednako je 60 što množi T1 minus 60 ka množi i ovih 2 sata minus 120 sati. Nepoznanice lijevo. Dakle, 12 T1 minus 60 T1 je minus 120 sati. Kad s lijeve strane izračunamo, dobit ćemo minus 48 sati. Minus 48, pardon, T1 jednako je minus 120 sati. Minus i minus eliminiram. I dijelim sve sa 48, jer me ne zanima koliko je 48 T1, nego koliko je T1. T1 je 120 kroz 48 sati. Ovo možemo podijeliti ili ja ću to skratiti pa ću ostaviti u obliku razlomka. Kratim sve sa 12, 10 četvrtina za početak, potom 5 polovina, to je 2,5. 2,5 sati. Evo, šta je ovo T1? Znači, trkač je trkao 2,5 sata, došao je do tu. U međuvremenu, koliko je trener vozio? 2,5 sata minus 2, trener je vozio pola sata. Evo ga, to je prvi dio zadatka. Nakon koliko vremena su se sreli? Dakle, 2,5 sata nakon što je krenuo trkač, odnosno pola sata nakon što je krenuo trener. A sad slijedi nastavak još, samo S, a to je nakon koliki put su prešli. Pa vrlo jednostavno. Put je brzina puta vrijeme. Dakle, da vidimo ovako. Evo, koliki je put u tom razdoblju prešao trkač. Dakle, njegova brzina je bila 12 km na sat puta, a vrijeme, pardon, ovdje sam
upisao konačne rezultate. Ovako, to je to. A vrijeme je 2,5 sata. I koliko je to? To je 30 km. Ja sam ovdje kratio sate i sate. Mislim da to znate, ali nešto u brojniku se krati s nazivnikom, to je to. Ili mogli smo preko S2. S2 je V2 puta T2. Brzina automobila je 60 km na sat. Puta T2 je vrijeme koliko je automobil vozio, pola sata. 60 puta 0,5 je 30. Čega? Sate i sate kratimo, 30 km. Evo, to je odgovor. Sveli su se nakon 30 km. Hvala što ste gledali ovaj video, a u sljedećem videu pogledajte još jedan zadatak za vam tekst.